Poštovani gledatelji, lijep pozdrav. Gledate emisiju Poteštat. Meni je čast i zadovoljstvo što će danas u narednih 40 minuta sa mnom biti gošća, draga gošća često u našem programu, ali s razlogom često jer uvijek ima nešto za reći. Doktorica Vikica Kroleva, želim lijep pozdrav i dobrodošli. Dobar dan i lijepo vas našla. Eto ga, kako ste se dobro, doktorice? Nakon ovih svih vrućina, toplinskih valova, udara, neudara? Pa preživjeli smo, valjda, kao i većina naših gledatelja, nadam se. Iako nas vrućina nekako ne popušta, more i dalje toplo, nije učinila bura. Pa more, odlično. Preporučujem svima fizikalnu terapiju more. Dobro, je li to stvarno istina? Evo, meni su to svojedobno jedna isto stara, iskusna liječnica, stara, uvijek u najljepšim godinama, ne mogu reći stara, je rekla, mamani sve, kad je toplo more, samo plivaj, plivaj, plivaj. Tako je, to je normalno. Ne treba druga fizikalna terapija, liječi od umora, od svih reumatskih bolesti, zabavno je i to je isto protiv stresa, dakle, more svakako preporučljivo. Što s ovim dugotrajnim vrućinama, kad sam se već dovezao toga, kako zapravo one djeluju i na naše ponašanje, ne samo na naše, na naš metabolizam ili tijelo kao tako, nego je li i psihički djeluju na nas? Pa svakako iscrpljuje organizam. Ako ste iscrpljeni, onda ne možete biti ni pretjerano dobre volje. Treba se držati hlada. Ovo što smo rekli, možda se rashladiti u moru, ali svakako ne na najvrućim dijelovima dana. I odmoriti se koliko god možete, ne raditi fizički posao na otvorenome, ne izlagati se pretjeranom sunčanju, biti dosta tekućine, biti doma koliko se može, a na poslu ako je moguće normalno u rashladnim prostorijama. Da. Koliko vodimo računa o još jednom problemu, a to je zapravo prekomjerno izlaganje suncu. Sunce na neki način je svake godine sve nas nekako više ili grije ili zagrijava ili prži. Što biste evo sada u ovoj nekakvoj fazi preporučili ljudima? Jer moramo biti realni, više nisu to vrućine kao što su nekad bile. Zaista ovo su vrućine koje su dosta. Istina, ja mislim da je vrijeme se sigurno promijenilo i ove klimatske promjene su učinile zapravo da nam sunce sve jače grije i da je zapravo sve opasnije. Bez sunca ne možemo, život bez toga ne postoji. Međutim, ipak je izgleda postalo i opasno se izlagati previše suncu. Prije možda 20-30 godina mogli ste se sunčati, bilo je moderno imati bronzanu boju kože. Tako je. Danas vjerujem da je to sve manje moderno i nadam se da mladi koji evo vole biti obojeni, da se što manje sunčaju ili ako se sunčaju da se zaštite sa visokim faktorima zaštite kože, 50 najmanje, jer je zapravo dokazano da zbog ove jačine sunca imamo sve više kožnih promjena. Od toga što imamo razne mrlje po koži do tumora i nažalost melanoma sve više. Tako da je, evo, izlaganje suncu nije poželjno zbog kože, ali nije poželjno ni zbog općeg organizma. Znači, naš kardiovaskularni sustav se mora prilagođavati velikim vrućinama, tako da to samo izrazito zdravi ljudi mogu podnijeti, a ovi koji kažemo da su i kronični bolesnici bi se morali itekako čuvati većeg izlaganja suncu. Doktorice Krolo, je li istina, dobro, to znamo svi da je koža zapravo najveći organ čovjekov, je li zapravo istina ono što se kaže koža pamti? Istina je. Znači, kažu da recimo nekakvo izlaganje suncu prije 10-20 godina ostavlja traga, ali onda naknadno dobijemo razne te promjene po koži kojih se zapravo teško riješiti jer ne možete stalno po koži nekakve operacije raditi, a ove kreme, osim zaštitnih, da do toga ne dođe, zapravo slabo pomažu pri nekakvom izlječenju, pa tu više evo, zapravo kozmetička industrija ima posla i zarađuje, ali mislim da je najpametnije sada, kad mi znamo koliko je ovo štetno, se zaštititi i što manje izlagati suncu. Da. Imati ovako bijeli ten koji ja što imam, kad to je kupac, još opasnije, tako je. Ne, nego se kupam redovito svaku večer od 9 sati. Aha. Pa nadalje, tako da nema problema. Da, imamo različite i tipove kože, pa eto, ne podnose svi jednako sunce. U svakom slučaju, kloniti se što je moguće više sunca. Mi ćemo govoriti malo i o struci. Mislim da je to jako važno. Ministarstvo zdravstva priprema novi dvogodišnji model koji će mladim liječnicima pomoći u samostalnom radu nakon diplome u obiteljskoj medicini i javnom zdravstvu.
Kako gledate na taj novi dvogodišnji model rada i edukacije za mlade liječnike koji se najavljuje? Smatrate li da će to pozitivno utjecati na njihovo samostalno djelovanje odnosno na području obiteljske medicine? Pa ne mislim da će to nešto utjecati na bolji rad u obiteljskoj medicini općenito. Međutim, ova mjera na neki način zamjenjuje nekadašnji staž koji je bio godinu dana, ali tada je medicinski fakultet trajao 5 godina. Medicinski fakultet je produžen na 6 godina, računajući upravo na toj 6. godini da će mladi liječnici, rotirajući se po raznim radilištima, hitnoj, obiteljskoj, bolničkim odjelima, zapravo steći to znanje koje su nekada stjecali na stažu. Međutim, ispalo je da zapravo, ja bih rekla da možda medicinski fakulteti nisu do kraja odradili svoj posao, jer mi sad imamo, znači, studente koji završe 6 godina medicinu i dalje se u velikom broju ne osjećaju sposobni za samostalni rad. Pa smo onda uveli onaj rad pod nadzorom koji je bio 6 mjeseci, koji je isto bio fakultativan, dakle nije bio obavezan. Liječnici sada, od kad smo ušli u Europsku uniju, čim diplomiraju, dobiju licencu za rad. Znači, oni mogu samostalno raditi. Većina njih se ne osjeća sposobna samostalno raditi. A zašto? Zato što ih očito fakultet nije do kraja zapravo naučio kako bi, a to je ta 6. godina obučio, trebala. Da tako nije ih obučio dovoljno za samostalan rad, što je žalosno jer ipak tu idu godine. Mladi ljudi sa već 23-24 godine, mnogi već imaju i godine staža, a naši studenti medicine, odnosno završeni mladi liječnici, i dalje uče. To je fakultet koji je za cjeloživotno učenje, ali ipak očekujete kad završite 6 godina medicinu da bi mogao početi raditi. Jedan od načina je normalno da odmah idu na specijalizacije, pa će onda u sljedeći 4 ili 5 godina pod nekakvim nadzorom naučiti ono što oni žele i što su izabrali za svoju specijalizaciju. Međutim, to nije moguće odmah da dobiju specijalizacije, i onda smo imali ovaj prelazni period od 6 mjeseci za sada koji je bio rad pod nadzorom. Mladi liječnici su tad mogli birati da li će tih 6 mjeseci raditi u obiteljskoj medicini pod nadzorom liječnika obiteljske ili će raditi na hitnoj ili u objedinjenim hitnim bolničkim prijemima, također pod nadzorom. Sad je ovo nova neka mjera koja bi trebala zapravo stupiti na snagu početkom 2025. godine, koja predlaže zapravo da mladi liječnici takav sličan rad nekakav pod nadzorom samo na 2 godine mogu biti zapravo, bit će im to i plaćeno i ulazit će im u staž. Međutim, ako oni u tih 2 godine opet će raditi možda 6 mjeseci u obiteljskoj i učiti pod nadzorom, pa možda na hitnoj, u javnome zdravstvu, po meni oni zapravo se neće ustaliti na jednome mjestu i neće dovoljno naučiti i na neki način neće zamijeniti liječnike u obiteljskoj medicini, niti će moći samostalno raditi. Razmišljala sam o toj mjeri i mislim da je zapravo ona jedino dobra, utoliko što ćemo tim mladim liječnicima te sljedeće 2 godine dok se ne snađu. Jer oni zapravo te 2 godine mogu kad god hoće prekinuti i uzeti neku specijalizaciju. U te 2 godine će se vjerojatno i snaći i dobiti neku specijalizaciju. Što ako uzmu specijalizaciju iz obiteljske? Pa kamo sreće da uzmu specijalizaciju iz obiteljske, to bi nama itekako puno značilo. Međutim, ako ćemo gledati te 2 godine ili ovi 6 mjeseci koji su sad imali priliku vidjeti kako se radi u obiteljskoj, su mogli i tada izabrati specijalizaciju iz obiteljske, a nažalost mali broj je njih ostao u obiteljskoj i velika većina ih je išla u bolnice na bolničke specijalizacije. Mislim možda da će ova mjera jedino na neki način zadržati, nadam se, mlade liječnike da ne odu iz Hrvatske. Jer ako ništa drugo, u ove 2 godine će im biti osiguran staž i plaća, a u te 2 godine će se vjerojatno i snaći. Jer mi, nažalost, svjedočimo od kad smo ušli u Europsku uniju da nam je preko 1300 liječnika otišlo iz Hrvatske u druge zemlje, najčešće u Europsku uniju. I što je žalosno zapravo da nam zadnjih godina sve više odlaze netom diplomirani liječnici mladi. Na početku su odlazili i specijalisti koji su imali, iako je prosjek godina bio 35 i 8 godina staža, sad nam sve više odlaze ljudi, dakle mladi liječnici odmah, a da nisu niti pokušali raditi u našem zdravstvenom sustavu. Možda je ovo jedan od načina da ih se zadrži ovdje, jer ipak imaju priliku te 2 godine dobiti neku specijalizaciju.
Praktično i moje iduće pitanje se naslanja na to, s obzirom da sam program omogućuje promjenu radnog mjesta svakih 6 mjeseci, što ste i sami spomenuli, mislite li da će to pomoći zapravo mladom liječniku u stjecanju jednog ipak šireg iskustva ili bi moglo izazivati nesigurnost u radu? Pa ne mislim da će ta mjera pomoći ako mi pričamo o primarnoj zdravstvenoj zaštiti i obiteljskoj medicini koja je izrazito ugrožena sa nedostatkom mladih liječnika. Prema tome, ako su htjeli raditi u obiteljskoj, mogli su i oni 6 mjeseci sadašnjih pod mentorstvom se za to odlučiti i vidjeti kako se radi i izabrati onda specijalizaciju iz obiteljske medicine. Međutim, mislim da ova mjera, kažem više, možda služi ostanku mladih liječnika dok se ne snađu sljedeće 2 godine. Trend, nažalost, kod mladih liječnika, a izgleda da je tako i u društvu, je da većina njih želi specijalizacije u bolnicama, jer mi imamo u zadnjih par godina ogroman porast mladih specijalizanata u bolnicama za razliku u primarnoj zdravstvenoj zaštiti. Dakle, vi imate sad u bolnicama oko 9.500 liječnika, od toga čak trećina su vam na specijalizaciji. 3.300 i nešto vam je specijalizanata. Ogroman broj, 30% skoro, jel? A dok u obiteljskoj medicini od nas niti 2.200 i od toga preko 40% starijih od 60 godina, 850 sad već liječnika, vi imate svega 200 i nešto specijalizanata obiteljske medicine koji nemaju šanse da nadoknade ovaj veliki manjak koji ćemo za par godina i već ga osjećamo, ali ćemo ga za par godina osjetiti katastrofalno već. Vi ste upravo sad rekli, i opet se nadovezem na ovo što ste rekli, dakle, stvarno jednu tešku konstrukciju, obiteljska je ugrožena. Upravo ste sad objasnili u brojkama kako je ona ugrožena. Je li zapravo, ko je kriv za to? Je li postoji nekakav krivac ili jednostavno sistem tako postavljen? Ja razgovaram s liječnicima obiteljske, oni su pa de facto se pretvorili u birokrate. Dakle, njihov posao je u birokratskom smislu toliko velik da jednostavno se čovjek nekad pita jesu li birokrati ili su liječnici. Je li sistem učinio da ta grana medicine, dakle obiteljska, postane neatraktivna? Toliko? Dakle, velika administracija, mislim zapravo da guši cijelu državu, jeli? Ne samo u zdravstvu. Da jednako tako sa administracijom sad jako žali i bolničke kolege. Znači, to je nešto što, s obzirom i na informatizaciju koja nam je trebala olakšati, ali vi morate zapravo sve te podatke zapisati. Istina je da i informatizacija koja nam pomaže na neki način nas je i dodatno opteretila sa tom većom administracijom. Sve mora biti zabilježeno, na vrijeme poslano i tako dalje. Međutim, taj posao povećavanja administracije u obiteljskoj medicini je počeo s tom informatizacijom prije više od 10 godina. I ja se sjećam i prije 10 godina u razgovorima sa davno, znači ministrom Nakićem, je bilo govora o tome da su liječnici obiteljske medicine preopterećeni administracijom i da nam treba treći član tima, jer se tim obiteljskog liječnika sastoji od liječnika i medicinske sestre i da to može biti i drugi zdravstveni djelatnik, ali može biti neki administrator. Znači, nije nešto što se nije prepoznalo i prije više od 10 godina. Od tad nam se promijenilo već 2-3 ministra. Svi znaju u čemu je problem i ono što meni nikako nije jasno, da sve te godine oni nisu našli ni jedan način da to riješe. Znači, u cijelom svijetu se govori o tome da je obiteljska medicina, odnosno primarna zdravstvena zaštita, temelj zdravstvene zaštite. Da je to prvi kontakt pacijenta sa zdravstvom. Da bi se većina problema, jer nisu svi problemi veliki kod svakog pacijenta, trebali riješiti na toj primarnoj razini. I to je, ako gledate ko neka piramida, to je osnova piramide. I to se zna. I sad vi pustite zapravo da se ta piramida obrne. Jeli? Da vi imate 2000 i nešto liječnika u primarnoj, 2186 na današnji dan, a da vi imate 9000 bolničkih liječnika. Pa to je obrnuta piramida. Gdje bi onda pacijenti trebali biti zbrinuti? Što bi trebalo raditi 9000 liječnika u bolnici i 2000 ovih? Mislim,
sve smo nešto naopako okrenuli. S druge strane, mislim da je to velika odgovornost zdravstvena administracija, pritom normalno uvijek mislimo na one koji nas vode, počevši od Ministarstva zdravstva do HZZO-a, koji trebaju zapravo napraviti nešto, a evo godinama ništa konkretno ne rade, da se to popravi, samo se o tome razgovara. Da, a je li zapravo ova situacija dovodi do te famozne antagonizacije između primarne i sekundarne? Dakle, često se zna čuti u bolnici, a kad bi primarna više radila, mi ne bi bili toliko opterećeni, ili dolaze nam pacijenti, recimo, u bolnicu, točno, koji uopće nisu u ozbiljnom stanju, a to je sve mogao riješiti obiteljski liječnik, odnosno primarna. Je li zapravo, jesmo li na kraju došli do toga da je zapravo postoje jedan antagonizam koji zapravo ne bi stvarno trebao postojati? Tako je. Da su stvari postavljene kako treba, toga ne bi bilo. Znači, najmanje, to je usko možda gledanje nekoga ko radi na jednom radilištu i vidi samo svoj dio posla. Šira slika je puno, nažalost, veća i ne ovisi uopće o nama liječnicima. Dakle, kako mi radimo u primarnoj zdravstvenoj zaštiti, govore opet brojke. Naš porast u zadnjih par godina broja kontakata s pacijentima, znači potražnja za liječnicima i njihov rad statistički je jako velik. Vi ste recimo prije godinu dana, jer uvijek imamo statistiku za prethodnu godinu, obavili skoro 50 miliona pregleda u obiteljskoj medicini i raznih kontakata. Sve što pacijent treba, da li je to i telefonski razgovor, narudžba lijeka ili bilo što, ipak on treba tog liječnika i taj liječnik mu to mora dati i to je taj prvi kontakt. I to vam je poraslo u zadnjih par godina ono za 100%. A u isto vrijeme je poraslo zapravo i potražnja, e sad to je druga priča, i za bolničkim liječnicima, o starenju stanovništva, o većim potrebama, da, od toga da nam je zdravstvo zapravo sve učinkovitije, pa nam i kronični ovi pacijenti, onkološki, duže žive, pa više trebaju svu tu njegu i tako dalje. Tako da nama treba i bolničkih i primaraca, ali ta nekakva, dakle, omjer... Ne može biti disproporcija toliko velika. Je totalno, totalno, trenutno krivo postavljen, nisu krivi ni liječnici u primarnoj, ni kolege u bolnicama. Svi mi imamo svoj dio posla koji trebamo raditi, ali netko to treba dobro urediti. To ne može liječnik na svom radilištu. On će samo na svom dijelu posla odraditi dobro svoj posao. Da. A mi znamo da naši liječnici jako dobro rade, su cijenjeni. Hvala i Bogu, zato da jesu dobra izvozna roba i za najbolje Europu i dalje. Prema tome, mi smo cijenjeni u svijetu, su naši doktori dobro educirani, voljni su raditi, ali netko vam treba napraviti dobre uvjete rada. To ne može jedan liječnik na svom radnom mjestu, to mora biti strukturirano od strane države. Koliko zapravo se može nekim intervencijama ta situacija poboljšati? Često, sve na vrijeme valja se priča o povratku na ono što je bilo prije rata, kada su domovi zdravlja u pitanju, koji su imali daleko više specijalizacija, koliko se ja mogu sjetiti, nego danas. Koliko zapravo je to rješenje da se ojačaju, osnaži ili povratak na staro što se tiče domova zdravlja? Je li to rješenje poticaj kroz stipendije, kroz ne znam što, veće popularizacije obiteljske? Što mislite da bi zapravo moglo, gdje bi moglo ložati? Dakle, mi nema povratka na staro. Nema povratka. Nema povratka. Pitajte ljude, bili se oni sad vratili u nešto što je bilo prije 30, 20, 30 ili 40, više godina. Ne bi nitko. Prema tome, nema povratka na staro. Mi se moramo prilagođavati novom vremenu. U ovom novom vremenu vam mladi liječnici nisu isti ljudi kakvi su bili kad su završavali medicinu prije 20 ili 30 godina. Prema tome, ne možemo ih vratiti u stare sisteme. Oni to neće prihvatiti, što se vidi već iz ovih svih sadašnjih brojki. Kad mi kažemo jačanju doma zdravlja u sadašnjem trenutku, to nije jačanje na način da vi prisilite mladog liječnika da on bude liječnik, zaposlenik u domu zdravlja i da na taj način liječi. Nego vi morate zapravo vratiti jedino jačanje primarne u smislu ove dijagnostike, znači što više rengena, magneta i tako dalje, da bude na razini primarne, da bude što više specijalista različitih, recimo kardiologa, dijabetologa, pulmologa, ono dermatologa, svega što je nekad i bilo, da ne moraju opterećivati sekundarnu zdravstvenu zaštitu za neke možda manje probleme, ali koji ipak pripadaju nekoj specijalistici. Specijalistici, da. Današnji je zapravo i ovo otvaranje tržišta i otvaranje Europe, šta nema nazad. Vi ne možete zadržati mladog liječnika
samo u domu zdravlja. Mi smo već godinama govorili o tome da je jedna vrsta privatizacije u primarnoj i u obiteljskoj i pedijatriji i ginekologiji bila dobra, jer je omogućavala mladim liječnicima, odnosno liječnicima koji su imali svoje privatne ordinacije, ugovorene sa HZZ-om, pa su na taj način bili dio javnog zdravstva, kao i svaki privatnik koji na neki način odgovara za svoj posao je više ulagao truda u taj posao. Bio je samostalniji, ulagao je više u opremu, u svoje znanje, jer je na taj način mogao privući pacijenta. I to vam je zapravo nešto gdje smo mi krenuli, kad je krenula i država Hrvatska, pa smo negdje putem se ponovno izgubili. I to smo skroz zanemarili. Vraćati mlade liječnike u dom zdravlja do prije godinu dana je čak to bilo totalno loše, jer su bili i potplaćeni. Sad negdje od 1.3. ove godine su se digli koeficijenti, pa su plaće liječnika u domovima zdravlja nešto bolje, ali dalje su lošije nego u bolnicama iz raznih razloga. Prema tome, to nije motivirajuće za mladog liječnika koji želi ulagati u svoju karijeru da on bude zaposlen u domu zdravlja, nego ako je u obiteljskoj medicini i dalje, mislim da je dobro da bude samostalan, da gradi svoju karijeru na taj način, ili će on izabrati bolnicu kao što je uglavnom i biraju. Mi ćemo se, poštovani gledatelji, odmoriti uz kratki EPP blok. Nakon toga smo ponovno u studiju. Govorit ćemo upravo o struci. Tema je iznimno zanimljiva i svih nas se dotiče. Pa, ostanite uz nas. Ključ ekspert, Kralja Zvonimira 103. Najmodernija radnja specijalizirana za izradu ključeva za stan, sef, potom za automobile, motocikle, brodove, autobuse, kamione te specijalne i kodirane ključeve. Ključ ekspert, izrada ključa prema bravi, adaptacija brave prema ključu, prodaja brava, kvaka, lokota, sustava master, više brava na isti ključ. Ključ ekspert. Normalan protok krvi kroz vene odvija se pomoću kontrakcije mišića, a vene su opremljene posebnim zaliscima koji osiguravaju protok krvi samo u jednom smjeru. Bilo koji pritisak ili utjecaj na zaliske, poput nošenja tvrde obuće koja izaziva venski stres, dugotrajnog sjedenja ili stajanja, prekomjerna težina i sl., može dovesti do pojave proširenih vena. Jedan od glavnih uzroka nastanka proširenih vena je korištenje nenamjenske obuće. Iz tog razloga tvrtka Dr. Luigi proizvela je Jones amortizaciju venskog stresa, koji spriječava nastanak proširenih vena na donjim ekstremitetima i omogućava nesmetan rad venskih zalisaka pri hodanju i stajanju. Voda s kisikom. Snaga prirode. Uf. Poštovani gledatelji, u studiju smo nakon kratke pauze i dalje s nama naša draga gošća, doktorica Vikica Krolo. Gospođo Krolo, smatrate li da će sustav bolovanja, odnosno ne bolovanja, bodovanja, za specijalizaciju, koji se dobiva nakon svakih 6 mjeseci u programu, biti dovoljan poticaj za mlade liječnike da sudjeluju upravo u ovom programu?
Mislim da to nije neki veliki poticaj za mlade liječnike, jer oni i sada sa ovim pod mentorstvom također dobivaju određene bodove. I osim toga, pitanje normalno kad dođete na razgovor za specijalizaciju, šta nosi najviše bodova, to ne nosi najviše, najviše nosi razgovor, a zatim i ocjene koje ste imali tokom studija, da li ste radili kakve radove itd. Tako da taj dio je donosi nešto malo bodova, ali nije presudno. Tako da ne vjerujem ni da će biti presudno za izabrati taj rad zbog specijalizacije. Koji su zapravo najveći izazovi, po vašem mišljenju, s kojima se susreće mladi liječnik, poglavito mladi liječnik, specijalizant pri ulasku u obiteljsku medicinu? Što je to što ga lupi u glavu? A što nije učio na fakultetu? Vjerojatno sve. Da. Dakle, mladi kolege koje dolaze i kod mene sa fakulteta pod ovim radom, pod mentorstvom, ja vidim da oni su dobro medicinski naučeni. Dobro. I to moram pohvaliti naš fakultet. Dakle, naši kolege imaju medicinu. Ali ono što im fali, normalno prvo iskustvo, to trebaju tek steći, da to ono što su naučili u knjigama mogu primijeniti na svakog pacijenta koji nije kao u knjizi, nego ipak nego drugačiji. Nego svako ima svoju priču. Tako da? Je, svako ima svoju priču. To je jedna stvar. Međutim, ono što njih dočeka je stvarno jedan sistem koji oni moraju mjesecima učiti da bi uopće se tome prilagodili. Prvo ovo što ste spomenuli, već ranije ta velika administracija. To ne uče na fakultetu, znači mi imamo svi različite i programe koje moraju naučiti, a ajmo reći da će to njima ići brzo jer su informatički svi pismeni. Zatim imaju jako puno tih potvrda, pa uvjeta kako se izdaju recepti, moraju točno znati jer ima jako, recimo, recepata koje ćete lijekova dati vi sami, ali neke možete dati samo po preporuci, pa onda neke možete davati kraće vrijeme, duže vrijeme, znači to je nešto što na licu mjesta moraju učiti. Pa onda kod nas vam je isto veliki način kako ćete poslati pacijenta u bolnicu. Pa imate jednu 12 najmanje vrsta uputnica, morate znati točno koju uputnicu treba poslati. Dakle, to isto je jedna vrsta administracije, jer ako pošaljete krivu uputnicu, pacijent dođe u bolnicu, ona tamo, sestra na šalteru, kaže nemate uputnicu kakva vam treba. Dakle, taj dio posla administrativnih stvarno treba naučiti, međutim, ako to prođu, a to je, mislim, sasvim dovoljno ovih 6 mjeseci pod nadzorom da se priuče tome radu, dalje je, znači, sve na njima. Moraju voljeti taj posao i rad direktno, jer to je uvijek ambulantni posao. Vi kad ste u bolnici, vi ste zapravo u ambulanti jedan put tjedno, pa ste ko na traci, ostale ste dane zapravo ili u operacijskoj sali, ili ste na odjelu, ili u vizitama i radite neke druge poslove. Kod nas vam je zapravo to svakodnevni rad sa velikim brojem ljudi. E, i to treba naučiti, treba imati dobre... To treba voljeti što ste... Treba voljeti, treba imati dobre komunikacijske vještine za te stvari, jer vi svaki put kad bilo koji pacijent dođe, morate njemu se posvetiti, bez obzira da li je njegov problem stvarno veliki medicinski ili je možda društveni, socijalni, i mi ga morate riješiti. To je nešto što oni nauče, ali ko to voli, trebalo bi mu omogućiti zapravo da što prije dobije onda specijalizaciju iz obiteljske medicine. Mi bi morali zapravo već na zadnjoj godini fakulteta na neki način hvatati takve studente, omogućiti im što prije da počnu raditi u obiteljskoj medicini, da vide i dati im specijalizaciju. To je ono što trenutno zapravo specijalizacije se daju samo, evo upravo smo govorili o tome da nije dovoljno atraktivan rad u domovima zdravlja, trenutno specijalizacije za obiteljsku medicinu može raspisati samo dom zdravlja. Nama je obećavano, još ništa od toga nije riješeno, da bi se specijalizacije mogle raspisivati i za ove liječnike, zapravo da ih se zamijeni, koji su sad u privatnim ordinacijama. To za sada nemamo, to je tek na obećanjima, kao što nam svašta obećavaju, ali evo, nažalost, ništa od toga. Znači, liječnicima koji su ugovorni, jel? Dakle. Tako je. Mi smo nekada, da. Ja sam jedna od njih, da. Bila liječnik, zapravo još uvijek, jel? Obiteljske medicine. Koja je privatnik, takozvani, ali zapravo ništa tu nema privatno. Kod mene su pacijenti preko HZZ-a, sve tako, besplatno tako. I dobivaju mislim, uslugu. I moj trud je zapravo bio jedino da im dam što bolju uslugu, da budu kod mene zadovoljni. Ja iz tog svog isto primjera moram reći da je to za mene bio bolji način rada nego da sam bila zaposlenik doma zdravlja. Ja sam u svojoj ordinaciji uvela i ultrazvuk. Imam laboratorij.
EKG, sve šta god pacijentu mogu dati iz prve ruke, da ne mora ići u bolnicu, a da sam bila u domu zdravlja, zapravo ne bi mogla raditi ultrazvuk, na primjer, evo samo recimo to. S druge strane, ono kako bi vi mogli privući mladoga liječnika, nećete ga isto tako privući samo sa specijalizacijom, što je prioritet, nego bi mu trebalo omogućiti, znači, da nastavi raditi u ovim ordinacijama. I ono što je jako važno, da nam HZZO to revalorizira. Dakle, da nam plati koliko treba tako nešto, jer ako će svaki mladi liječnik u budućnosti imati bolju plaću i bolju mogućnost zarade i bolje napredovanje u bolnici, onda opet neće izabrati primarnu zdravstvenu zaštitu ni obiteljsku medicinu, nego će ići tamo gdje će mu biti bolje. I mislim, zašto i ne, na kraju krajeva podržavam to. Mi moramo učiniti obiteljsku medicinu, odnosno općenito primarnu zdravstvenu zaštitu i primarnu pedijatriju i primarnu ginekologiju atraktivnim mladim ljudima. Znači, moramo ih privući. Sada otvara zapravo, evo u ovom nekakvom finišu, možda jedno od najtežih tema u ovom cijelom razgovoru, koji je zaista više slojan. Kako i na koji način kompenzirati veliku boljku, a to je nedostatak obiteljskih liječnika u ruralnim područjima? Kako zapravo, dakle, što treba napraviti da bi liječnik, jel, obiteljski liječnik danas radio, ne znam, negdje u Zagori, na otoku. Tako. Mi vidimo koliko muku muče ljudi na otocima. To je nevjerojatno. To su tako kompleksne, komplicirane priče. Ljudske, životne, jer i život samog liječnika je praktično, na neki način se mijenja kad odlazi na otok. Dakle, ja znam, razgovarali smo sa mladim liječnicima, pitali smo ih šta bi njih privuklo da rade na takvim mjestima. Na takvim mjestima. Kao prvo, budimo realni, svi radimo za plaću. Ja ne znam zašto se stalno od liječnika očekuje da rade besplatno ili da rade, i oni moraju plaćati račune, moraju plaćati. A danas zapravo i mladi kolege i općenito mladi ljudi itekako znaju cijeniti svoj rad. I ne žele raditi samo, eto, samo iz ljubavi, ali možemo biti sretni da ipak većina medicinara još uvijek itekako voli svoj posao. Ali ako, tako, ovo što sam sve uspoređivala, gdje se sve može raditi i gdje možeš bolje napredovati i bolje zaraditi i uvjete rada kakve imaš, zapravo morate, moje osobno mišljenje, poslati ono što bi rekli nemoralnu ponudu. Morate im dati dobru plaću. Morate im ponuditi rješavanje stambenog, gdje će oni recimo živjeti tamo gdje budu bili, ne da sami traže stan. Morate im dati na neki način, ako imaju i djecu ili partnere, gdje će oni raditi, gdje će djeca biti zbrinuta dok oni rade. Znači, tu se mora uključiti normalno i lokalna zajednica. Itekako. Ali po današnjima, recimo, mi smo digli koeficijente. Kolege su zapravo, međutim, po tim koeficijentima jednako plaćeni, radili u gradu ili radili ovo što ste rekli na otoku. Po tom koeficijentu su isti. Pa zašto bi onda netko išao na otok izoliran ako je jednako plaćen kao da je u gradu, a u gradu mu se isto pruža mjesto? Znači, moje mišljenje je da bi vi tome na otoku, uz sve ove uvjete stanovanja i brige o njegovoj obitelji, trebali itekako dobro ga platiti da on bude zadovoljan, da on zna zašto se žrtvuje na neki način, nema, ne znam, kina, kazališta i velika druženja, jer ako ćete živjeti na Lastovu, ako ćete živjeti, evo imali ste problem na Krku, da nećete naći, ako je Krk dobro povezan gore sjeverno, ali vi ne možete naći dovoljno liječnika da bi tu radili. Jel? Tako da, moje mišljenje i mladi kolega koji to kažu, uz uvjete rada, treba to dobro platiti, treba ih privući i na taj način. Mislim da ovo što su jednokratno nešto lokalne zajednice davale na godišnjoj razini, recimo 5000 eura ili tako, imamo to po Slavonija, imali smo i na Hvaru, na primjer, i tako, da ni to nije uspjelo zadržati. To su jednokratne nekakve pomoći koje su davale lokalne zajednice za liječnike, ni to nije bilo dovoljno. Znači, morate im stvarno platiti, jer inače nećete imati
ustavom zajamčenu zdravstvenu zaštitu za sve stanovnike, nego jedino za ove u gradovima. Da, kada govorite morate platiti, tu mislim isključivo na državu, ne može lokalna zajednica. Ne, lokalna zajednica mora pripomoći sa stanovanjem i ovim pomoći, onim što da. Ona može. Da. Ali mislim da potrenutno radi se zapravo, i Hrvatska liječnička komora insistira na jednom novom zakonu o liječnicima, koja bi o radno-pravnom statusu liječnika, koja bi upravo to regulirala, koja ne bi jednako plaćala po koeficijentima kako je sad izboreno liječnika u ruralnom dijelu i u gradu, nego bi ipak ovaj u tom ruralnom dijelu ili po otocima imao nekakav veći koeficijent, jer je to jedini način da ga zapravo zadržite. I to onako pošteno već. Pa kad usporedimo sa već Evropom, zapravo mnogi, mi smo, evo recimo, imamo informaciju, na primjer u Engleskoj, gdje je bio također veliki nedostatak liječnika u primarnoj zdravstvenoj zaštiti, da su zapravo toliko podigli prihode liječnicima u primarnoj, dva puta više nego u bolnicama, tako da eventualno imaju malo manje problema za primiti, zapravo naći liječnike koji će to raditi. Jer ako nečega nema, onda to morate platiti. Inače, nećete ih imati nikakvim umiljavanjem, niti ovim mjerama od dvije godine koje su kratkotrajne i nisu poticajne uopće. Nisu toliko poticajne. Konačno, kako vidite zapravo budućnost obiteljske medicine u Hrvatskoj? Kako je vaše viđenje? Nažalost, gledajući sve ove ministre, 4-5 u zadnjih vrijeme, od kad sam se malo više u tome aktivna, svi jednako govore, svi vide problem, ali još nitko ništa nije napravio. Ja samo gledam te matematički brojeve. Kad smo mi, recimo, prije 4-5 godina, pa to su vam raspisivane veliki broj specijalizacija za bolnice i za njih se uvijek ima novaca. A kažu, recimo, čekali su se evropski fondovi za platiti specijalizacije iz primarne. Ne znam zašto. Kako to da imate za bolničke specijalizacije, a nemate za primarne? Nešto je krivo postavljeno. Nije do nas. Treba tu drugačije promišljati. Izgleda, dok smo mi govorili, a govorili smo, ima već 10 godina, da će do ovoga doći, jer vidite trend kamo to ide. Vidite da u primarnu ne ulaze mladi liječnici, a da ovi normalno postojeći stare i da idu u mirovinu. Onda taj trend trebate negdje okrenuti, nema. Još uvijek, ni današnjim danom, mi nemamo. Dakle, ja govorim isto već 10 godina, svi sve znaju, ništa se pomaklo nije i ja ne znam, eto, ja znam. Na ministru je ja da napravi glavne poteze. Ja znam točno što treba napraviti. Poštovani gledatelji, vi ćete se složiti sa mnom. Dakle, treba dati dite materi. A to je za ministricu, stavi vikicu. I to je to. Odnosno, staviti u nekoj budućoj prilici čovjeka koji dolazi iz primarne. To nije ni malo loše. Zašto ne imati primarca kao ministra koji će onda imati više sluha za ovaj segment i možda pronaći nekakvo rješenje brže, efikasnije, ne govoreći pri tom, evo i ne tvrdeći sad pri tom da su sadašnji ministri loši i sadašnji ministar napače, ali možda je vrijeme i za primarca. Svakako je vrijeme za malo drastičnije promjene, za malo drastičnije pa šta god da to bude. Evo, sad ćemo završiti sa onim što naše gledatelje najviše interesira. Moja draga doktorice, mora vas pitati šta je s ovim novim svoje korone, svi se nekako boje, puno je ima. Je li baš, kakva je, brzo se širi? Istina je. Dakle, korone ima. Ima očito ovaj ljetni soj i bit će opet na zimu. Već sad imamo to neko iskustvo od par godina gdje vidimo da se ponovno 7., 6., 7., 8., ali cijelu godinu je zapravo imamo. Samo je nekakav povećanje ovo sad ljeti i bit će ponovno negdje tamo 11. kraj 11. 12. mjesec. Ga zovu, je li tako? Dakle, soj je očito jako zarazan, jako brzo izrazit. Se širi. Da. Mnogi ljudi prođu sa malim simptomima, da. Pa normalno ne budu kući, ne čuvaju se i to je lako dobiti. Teško da ćete izbjeći da baš dobijete. Međutim, ono što imamo sreću, nakon sad ove 3-4 godine korone, da je ovo ipak jedan
je zarazan soj, jeste da daje simptome kao prehlade malo jače, ali nije ugrožavajući za život. Ja jako puno isto imam pozitivnih. Obično im kažemo testirajte se kući testovima, ne moramo sad ići na zavode i tako dalje. Testovi koji su u apotekama su jako kvalitetni i ako ste pozitivni, budite mi 3-4-5 dana maksimalno kući, štitite sebe i svoje oko sebe i to će obično proći uz nekakve lijekove protiv temperature, protiv kašlja, dosta tekućine i najčešće to sad sve prolazi bez da se mora ići u bolnicu. Kao što vidite, nemamo više one strahove od respiratora i tako dalje. Najugroženiji su normalno oni koji su teže kronični bolesni, pa ih čuvajmo na način da kad smo mi prehlađeni, baš ih ne približavamo im se previše, jer to su naši vjerojatno dragi ili roditelji ili neki koji imaju teže bolesti, pa na taj način ih zaštitimo da i od ovog blažeg oblika ne trebaju završiti u bolnici. Još jedna zaraza, da tako kažem, muči Evropljane, radi se o majmunskim boginjama. Što s tim? Pa imali smo to, gledajte, imate jako puno svih vrsta bolesti po Africi, a s obzirom da danas ljudi puno putuju, mogu nam to i donijeti, jer to su recimo obično u tim afričkim nekakvim enklavama njihove bolesti koje se baš ne šire, iako kako i mi nismo na njih navikli, kad bi nam bilo doneseno, onda bismo sigurno vjerojatno teže prošli. Što se tiče ove zadnje informacije, nadam se da neće biti ništa, pa evo imali smo komarac, bolest zapadnog Nila, pa majmunske boginje, pa sve nešto egzotično zvuči, ali iz Afrike. Ali za sada nemamo nekakve teže slučajeve, niti baš prijave. Ako bi se nešto i pojavilo, imamo našu bolnicu i zarazne infektologiju koja će to sigurno onda riješiti. Eto ga. I za sam kraj, kakva nam je poruka? Evo, šta reći, na kraju smo ljeta, slijedi nam jesen. Mislim da bila je ona priča vezano, koliko se ja mogu sjetiti, vezano je da bi liječnici trebali nešto vezano za pacijente, vozače, je li piju, ne piju, na čemu je to ostalo? Dakle, godinama smo malo sa MUP-om, policijom, zapravo radili jer su oni htjeli da i mi pomognemo u sprječavanju da bolesni, alkoholizirani i tako dalje voze. To je jedna vrsta prevencije, međutim, nije se to moglo sigurno prebaciti sve na liječnike obiteljske medicine. Samo bi vam još to falilo. Iako mi i dalje imamo tu mogućnost prijavljivanja pacijenata i tako dalje. Čekali smo pravilnik koji smo dobili o tome koje dijagnoze i koji lijekovi nisu spojivi sa vožnjom. Ovog trenutka zapravo smo došli do nekog kompromisa. Nije da smo skroz zapravo izbačeni iz tog dijela prijavljivanja pacijenata za vožnju, ali recimo mi imamo tu mogućnost, dobro, kad je netko recimo teže bolestan pa mu stvarno ne treba vožnja, on je onako ide na medicinu rada, dobije našu potvrdu od koji dijagnoza bolje, medicina rada na kraju odluči je li za vožnju ili nije i tu nemamo spora, u to jesmo uključeni od prije. Što se tiče kratkotrajnih bolesti ili uzimanja određenih lijekova, sad imamo taj pravilnik gdje vam recimo kad napišemo određeni lijek, sad meni već u programu iskače da je to nespojivo sa vožnjom. Ja pacijentu kažem imate upozorenje, ne smijete voziti sa tim i tim lijekom i zapravo pacijent je upozoren, to ostane zabilježeno u mom kartonu jer taj lijek automatski zabilježi to upozorenje i zapravo je tu moja uloga završena, ali je na pacijentu, odnosno na vozaču, da ako je upozoren, i to je sad zapisano, da pazi da ne vozi pod utjecajem lijeka ili u nekoj akutnoj bolesti, jer ako napravi kakvu prometnu, onda će biti teže sankcioniran na sudu. Što drugo reći, ne ločite, nego trijezni sjedajte za volan. Malo sam ja to sad komično rekao, sarkastično, ali stvarno, svaki dan ginu ljudi, ali svaki dan ginu ljudi na cestama, dajte se ljudi, više spametajte. Kada vozite, ne pijete, kada pijete, ne vozite. Hvala lijepo, doktorice. Uvijek inspiracija s vama razgovarati. Hvala i vama na pozivu. Nadam se da smo i s ovom emisijom bar malo afirmirali i aktualizirali temu
primarna je tema obiteljski i svega onoga što se susrećete. Hvala još jednom. Molim. Poštovani gledatelji, bilo je ovo još jedno izdanje emisije Poteštat. Gledajte nas idućeg tjedna. Do tada lijep pozdrav i do gledanja.